Područje Radatovića je pripadalo okupacijskoj zoni Italije, zato što je do 45. godine je područje današnjeg mjesnog odbora ili krajevne skupnosti Radatovići pripadalo srezu Črnomelj. I tada je znači taj sav dio granica je išla nekako od Gere iza Malinaca, znači najviša sela koja su pripadala tom dijelu okupacijskoj, talijanskoj okupacijskoj zoni su bila Četiši, Cvjetiše i Malinci. Znači ona sva sela iza su tamo poslije pripala NDH. Bila je sreća što smo pripali talijanskoj okupacijnoj zoni, samim tim što je većinsko stanovništvo na ovom području bilo srpske nacionalnosti, a grko-katoličke vjeroispovijesti. Tako da se znalo desiti, kako su mi govorili, da se na same granici pojavljivali letki na kojima je pisalo: kad mi dođemo, svaka bukva će imati svoju glavu. To su naravno ustaše poručivale i tad su se ljudi se bojali, ali na sreću nisu uspjeli doći do nas.